radosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Moj glavni znak je gospodin Erwin Harović, Jermenja, nastanjen u Puli, koji od samih početaka kazanja Gospa u Međugorju organizira hodočašće u to hercegovačko mjesto. Čovjek koji je sad u penziji, 75 godina, koji mu je moto radi, moli se i radi. Tako bijaše na početku, tako i sada i valjda, i u vijeke vijekova. Amen. Eto, ja negdje 84. sam išao sa jednom grupom koja je bila miješana iz cijele Istre i bili smo smješteni u Mostaru u hotelu, jer još nije bilo u Međugorju nikakvih kapaciteta. I ja sam snažno doživio Međugorje na toj prvoj hodočašći. I ovaj organizator, inače Ente Ružić, koji je organizirao, on je iz Buje, kad smo se vratili, dobro smo se i upoznali, i reka, Elio, ti bi trebalo da počneš na nivou Buje da organiziraš. Ma sam rekao, slušaj, kako, autobus, ono, još nije bilo privatnih država, komunizam, crkva daleko i sve te stvari, i reka, ja ću ti pomoći pa ti pokušaj. Ali puno me nije trebalo nukat na to, ja sam počeo. I evo od 84. A šta me drži danas još na ovom putu? Ja vidim plodove i to me i drži. Jer vidim promjenu kod ljudi koji su potpuno promijenili svoj način života, dakle što se tiče vjere, i to mene drži da i danas još organiziram i dokle budem mogao ću i pokušavati. Koji označava 6:40. To je vrijeme ukazanja vidiocima u Međugorju. Zapravo, gdje god se oni nalaze, u to vrijeme imaju ukazanje, tako da je eto i ovaj sad na ovim zvonicima obilježen na to vrijeme. Kad sam prvi put hodočastio službeno u Međugorje, bili smo smješteni u hotelu u Mostaru, jer još nije bilo nikakvih kapaciteta u samom Međugorju. Ja sam tu snažno doživio Međugorje, gdje je ostao jedan unutrašnji poziv da se ja angažiram na tom području. Međutim, to je bilo komunizam, Jugoslavija, i ja sam se bojao gdje ću ja autobus, onda nije bilo privatnih autobusa, nego sve je to preko firme, to je sve bilo ono, crkva udaljena od svega toga. Sada sam negdje preko 150 autobusa otpratio Međugorje i natrag, to je preko 7.500 hodočasnika. I ponosan sam na to jer vidim rezultati, vidim promjene i to me drži i hrabri da i dalje radim na tome.